Škola za umjetnost, dizajn, grafiku i odjeću iz Zaboka ima svoj dan otvorenih vrata. Što zapravo to znači? Škola za umjetnost, dizajn, grafiku i odjeću Zaboka, evo već po 13. put, 13. godinu, obilježava negdje krajem školske godine otvorene vrata škole ili otvoreni dan, ovisi kako biramo koju godinu taj naziv, ali sve u svemu to znači da smo otvoreni za prvenstveno buduće naše učenike, za sadašnje osmaše, odnosno osmašice, da dođu u našu školu, pogledaju kako mi radimo, na koji način radimo, što se tu događa. Isto tako da dobe pravovaljane informacije vezane za upise u prvi razred. To je sada jedan period koji je vrlo značajan za naše učenike osmih razreda i vjerojatno su u različitim dilemama koju školu upisati, koji program upisati i tako dalje. Upravo otvoreni dani kad su škole otvorene, gdje se mogu učenici susreti sa profesorima, sa programima, sa aktivnostima koje pojedine škole rade, mogu dobiti vrijedne informacije i stvarno napraviti dobar izbor svojih budućih zanimanja. Naša škola ove godine će svakako prezentirati niz aktivnosti, prvenstveno ono što je značajno, bitno i važno za našu školu. Mi smo inače otvorena škola, pozivamo učenike i u neke druge dane, ne samo danas. Učenici i njihovi roditelji naravno danas će moći vidjeti pojedine kreativne radionice, ali ne samo vidjeti nego i sudjelovati u pojedinim aktivnostima. Znači, ta interaktivnost nam je jako bitna inače u radu, a pogotovo danas, moći će vidjeti različite aktivnosti koje se vezuju za pojedina zanimanja, koje bih evo samo pobrojala, prvenstveno likovna umjetnost i dizajn, područje gdje od drugog razreda učenici mogu birati grafički dizajn, industrijski dizajn i dizajn odjeće. Tu su programi, spektar programa glazbene škole, potom imamo sektor grafičke tehnologije i audiovizualnog oblikovanja, gdje učenici mogu upisati zanimanje web dizajner, potom medijski tehničar i grafički urednik dizajner. Evo, ja vjerujem da će biti toliko lijepih, krasnih, kreativnih aktivnosti da će svaki učenik naći za sebe određeni prostor i dati doprinos u tim radionicama, a negdje tamo nakon nekog vremena i odlučiti se doći u našu školu. Posebno bih naglasila da isto učenici koji završavaju osnovnu glazbenu školu mogu ovdje upisati kod nas nastavak srednju glazbenu školu, a mogu birati tri modela svog školovanja, znači upisati školu za umjetnost, dizajn, grafiku, odjeću Zaboka, neke od naših ovih primarnih programa, uz to paralelni program glazbenu školu, upisati isključivo i samo glazbenu školu ili pak upisati neku drugu srednju školu ili gimnaziju, a kod nas završiti paralelni program glazbene škole. To je zapravo zanimljivo, ovo paralelno obrazovanje, ali ipak da li se učenici više odlučuju za baš učenje glazbe ili ipak je paralelka prednostima? Pa mi svake godine nastojimo barem stvoriti jedan razredni odjel koji se odnosi isključivo na čistu glazbenu umjetnost. Međutim, ipak radije se učenici odlučuju da glazbena škola bude njihov drugi program, odnosno izborni program, i relativno dobro rješavaju to, imaju dovoljno snage, upornosti, marljivosti da mogu paralelno nekako školovati se u nekoj drugoj srednjoj školi, u gimnaziji ili opet neko naše zanimanje i naravno uz to i glazbenu školu. To su, moram svakako reći, iskustva su mi tako da se radi o učenicima koji su vrlo uporni, marljivi i koji znaju dobro rasporediti svoje vrijeme, imaju dobru strukturu dana i ono što je još najvažnije, imaju suport roditelja koji naravno vode ih na koncerte, dovoze i odvoze kad god je to potrebno i nužno.